Znači, nema radnog iskustva, koliko vidim. Diplomirana s pohvalom. Čestitam. Dobro, uzet ćemo vas na probni rok. Ali naravno, ne možemo vam dati veliku odgovornost, pa najbolje za početak da znate, ja pijem kavu s hladnim mlijekom. Sretno. Probni rok je završio. Imate li vi nešto za reći? Ja sam primijetila kako na našim automatima koristimo paketiće tvrtke Demos d.o.o. Ti paketići šećera proizvode se od nerecikliranog materijala i koštaju 8 centi po komadu. Stražila sam ponude drugih proizvođača i naime naišla sam na ponudu tvrtke Pemos d.o.o. Oni svoje materijale koriste iz recikliranih izvora i upravo zbog toga njihovi paketići koštaju 4 centa po komadu. Izračunala sam na temelju mjesečne potrošnje ove firme kako bi na mjesečnoj bazi mogli uštediti čak i do 600 eura. Upravo iz tog razloga pripremila sam kopiju ugovora koju možemo, ukoliko smo svi suglasni, potpisati već danas sa tvrtkom Pesos d.o.o.